Poštovani gledatelji, dobrodošli u novo izdanje emisije Zagrebački prsten. I danas putujemo Zagrebačkom županijom i donosimo pregled najznačajnijih događanja. Ostanite s nama. Javna vatrogasna postrojba grada Zaprešića obilježila je blagdan Svetog Florijana. Vatrogasci su to učinili u punom sjaju, kako dolikuje jednoj ovako profesionalnoj postrojbi. Javna vatrogasna postrojba grada Zaprešića obilježila je blagdan Svetog Florijana blagoslovom te druženjem s djecom, odraslim građanima i predstavnicima grada. Od potresa do oluja, do zapravo velikih i visokih voda, govori o tome, o samoj nužnosti kvalitetne i dobre opreme naših vatrogasaca, dobre uvježbanosti, što zapravo čini jednu cjelinu dobrih postupanja. Ja odmah da kažem da zaista i čestitam našim vatrogascima na čelu sa zapovjednikom Barunom u sustavu profesionalnog vatrogastva kao i našim dobrovoljnim vatrogasnim društvima na jednoj izvrsnoj i kvalitetnoj uvježbanosti naših tima, i rekao bih da je danas naše vatrogastvo, a zajedno sa ostalim sustavima koje su zapravo nosilac djelovanja u ovakvim opasnim situacijama koje sam prije naveo kao moguće. U tome i grad sudjeluje, dakle, kako kroz direktno financiranje redovnog rada djelovanja vatrogasaca, tako i kroz nabavu materijalnih sredstava. Ulica Zelengaj, u kojoj je sjedište javne vatrogasne postrojbe grada Zaprešića, na blagdan Svetog Florijana bila je Crvengaj. Ovdje će danas biti izložena sva naša vozila koja imamo u našoj vatrogasnoj postrojbi, od navalnih vozila. Na 4. svibnja sva vozila bila su ulaštena i izvezena u hangar da bi građani vidjeli kako pokraj ovakve ekipe mogu mirno spavati, te znati da će vatrogasci uvijek intervenirati po potrebi. Sve je po normama, sve se atestira. Vozila, nećemo reći da su jako nova, ali su novija, novije godine proizvodnje, jer danas je jako teško kupiti novo vozilo, ali evo i rabljena vozila nama su korisna. Hvala vam evo na jednoj jako lijepoj napomeni da izgledaju novo, jer vatrogasci održavaju svoja vozila, jer ako mi održavamo svoju opremu, ona će nam to uvelike i vratiti. Zapovjednik Barun istaknuo je zadovoljstvo koliko su njegovi ljudi obučeni i spremni za bilo koju intervenciju. Prošle godine smo imali samo 56 požara, što je jako mali broj od 600 i nešto intervencija. Samo 56 požara, nismo mi više vatrogasci, mi smo više tehničari nego vatrogasci, odnosno radimo sve vrste intervencija. Od kombija preko kamiona do novih vatrogasnih ljestava kojima je postrojba kompletirana za sve vrste ugroženosti. To je jedini nedostatak koji smo imali ovdje u vatrogasnoj postrojbi kao vatrogasci Zaprešića, da nismo imali vozilo za rad na visini, odnosno morali smo se koristiti ljestvama rastegačama. Evo sada više ni to neće za nas biti problem. Mi imamo vatrogasno ljestvo na našem kamionu, odnosno naš Bronto, tako da evo dečki su u procesu treninga. Od danas je službeno ovo vozilo u službi, tako da ide van na sve vrste vatrogasnih intervencija gdje je god potrebno. Autoljestve koje su iza nas su plaćene iz gradskog proračuna, kao, rekao bi, naš doprinos ukupnoj kvaliteti i standardu vatrogastva u našem zaprešičkom kraju. Gradonačelnik Turk postrojbu je obišao sa svojom ekipom. Grad kao osnivač javne vatrogasne postrojbe izdvaja znatna sredstva i svjestan je koliko je ona bogatstvo. Dječji vrtić Grigor Vitez u Samoboru dobio je svoj 7. područni objekt. Grad Samobor nastavlja razveseljavati najmlađe jer je nakon parka svečano otvoren novi dječji vrtić u Molvicama. U Samoboru u Molvicama otvoren je novi dječji vrtić koji se zove Krijesnica. Rekla bih da je ovo povijesni dan za Molvice. Evo, jako smo sretni što će u našem mjestu odrastati generacije djece i pripremati se evo za neki svoj sljedeći korak u životu. Mislim da će ovdje biti jako lijepo, okruženi su zelenilom, šumama, crkotom ptica. Evo, zaista se nadam da će ovdje provesti lijepo djetinjstvo. Od većine tih roditelja, mladih obitelji, djeca su uspjela upasti ovdje u vrtić. Drago mi je da je gradonačelnica i njezin tim ljudi prepoznao potrebu da se otvaraju vrtići. Ovdje će društveni život najmlađih Molvišćana početi u skladu s uvjetima kakvi se mogu samo poželjeti. Drago mi da se nakon dugog niza godina pričanja o samoj ovoj lokaciji, o nizu
ideja koje su trebale ovdje biti, koje su trebale ovdje zaživjeti. Drago mi je što smo mi došli, što smo se ipak odlučili za dječji vrtić. Mislim da će to ipak donijeti više struku dobit što gradu Samoboru, ali tako i samom mjestu Molvice. U Molvice su poznate em što po velikom broju obrtnika, poduzetnika, em što kao jedan jako lijepi, prekrasan kraj za život. Isto tako bitno je napomenuti da se u Molvice sve više i više ljudi doseljava, ima sve više mladih obitelji, tako da u samim Molvicama imamo jako puno djece. Pod dječji vrtić Grigor Vitez do sad je spadalo 6 objekata. Naši objekti su evo dosta dislocirani. Ovo je 7. po redu naš objekt. Naš centralni objekt nalazi se u Perkovčevoj. Kako nam dolazi puno Zagrepčana, doseljavaju se ljudi, naravno će biti i dalje potrebe za izgradnjom i dodatnih kapaciteta. Ljudi gravitiraju prema Zagrebu u ovom dijelu Samobora, ali evo već ovim izgradnjom se puno pomoglo stanovnicima Molvica da u stvari imaju dostupan znači smještaj za svoje djece u znači predškolskoj ustanovi. Imamo znači na Galgovu i još više dislocirani objekt je na Pavučnjaku. Novi dječji vrtić otvoren u Molvicama pruža kvalitetan prostor i usluge za djecu svake dobi. Presretna sam i vidim da su svi ovdje okupljeni isto presretni zbog ovog događaja. Veliki trenutak ne samo za Molvice, već za cijeli grad Samobor, jedan u nizu vrtića i nastavljamo u tom smjeru i dalje. Ono što smo rekli za što se zalažemo, želimo stvoriti što bolje uvjete za naše najmlađe. Projekti nam i dalje slijede, vrtić u Krklecovoj i nakon toga vrtić u Perivoju, a tko zna, možda se na tom putu izrodi još neka ideja za još neki objekt. Tlocrt površine 600 kvadratnih metara podijeljen je na prizemlje i kat. Obuhvaća 3 jedinice, 2 vrtičke i 1 jaslice. Svaka vrtička ima kapacitet za 20 djece, dok jaslice mogu primiti 12 djece. Ukupno je to 52 mališana u Samoboru, u Molvicama, u novom dječjem vrtiću Krijesnica. Vatrogasna zajednica grada Svete Nedelje i stožer civilne zaštite grada Svete Nedelje održali su pokaznu vježbu za građanstvo na jezeru Kipišće. Ona se sastojala od 3 različita elementa kako bi se pokazala spremnost različitih grana sustava civilne zaštite. Posjetitelji jezera Kipišće u Svetoj Nedelji proteklu nedjelju imali su prilike vidjeti veliku pokaznu vježbu snaga civilne zaštite grada. Putem nje simulirano je rješavanje nekoliko vrsta ugroza kao na zemlji tako i na vodi. Evo, danas su vatrogasci vatrogasne zajednice grada Sveta Nedelja zajedno sa postrojbom opće namjene civilne zaštite grada Sveta Nedelja odradili pokaznu vježbu za građanstvo koja se sastojala od 3 sektora. Prvi je bio akcident i drugo je bio sektor prometne nesreće više vozila i treći sektor radovi na vodi uz ronioce koji su tražili utopljenika. Evo, danas je bila više pokazna vježba za javnost, zato smo odabrali ovu lokaciju i ovaj termin nedjelju popodne kada većina naše stanovništvo dođe iskoristiti ovo lijepo vrijeme i ovaj prekrasan park. Upravo da mi pošaljemo jednu poruku da žurne službe su konstantno u pripremi i da radimo u kontinuitetu vježbe kako bi se i sami naši sugrađani osjećali sigurno. Sudjelovalo je oko 50 pripadnika operativnih snaga civilne zaštite i vatrogasaca, 8 vozila, 1 čamac. Snage civilne zaštite zajedno s vatrogascima putem čestih ovakvih vježbi testiraju svoju spremnost te koordinaciju za slučaj stvarnih ugroza. Danas se išlo pogledati, to jest išlo se provjeriti spremnost vatrogasaca, možda nešto bila ležernija vježba, ali u principu to su nam dosta česte nesreće di nas sada više vozila, imamo te sudare di se ponekad moraju izvlačiti ljudi. Onda smo isto tako imali spašavanje iz vode, naši vatrogasci su također opremljeni i obučeni, naravno da mogu biti i ronioci, tako da smo provjerili spremnost, ali i naravno koliko dobro funkcionira sustav civilne zaštite, s obzirom da nisu niti svi koji su danas isto tako sudjelovali u vježbi i vatrogasci, ali su pripadnici civilne zaštite, pa po tom jednom kapom mislim da to sve zaista jako dobro funkcioniralo.
Ulaganje u vatrogastvo kao i službe civilne zaštite na području grada su konstantne, a sljedeći korak je nabavka novog modernog vatrogasnog vozila. Što se tiče vatrogasaca, najnovije ulaganje u principu kupnja jednog vozila, gdje praktički se evo čeka jedan dio na dogradnje cijele šasije koje bi isto tako trebalo stići, i to je praktički za DVD Rakitje. I nakon praktički toga ćemo praktički pokriti sa modernim vozilima sva naša društva i spremni smo da jednog dana eventualno se tu postane profesionalno vatrogasna postrojba, koja bi bila, nadam se, evo, na državnom proračunu, a ne na gradskome, što je naravno i puno bolje i oko staža i oko svega za sve naše vatrogasce. Neprestana ulaganja su i nužna, kako ističe i gradonačelnik Zurovec, zbog sve većeg obujma posla kao i broja intervencija s kojima se susreću vatrogasne snage. Osim toga bih naglasio da naša ulaganja u vatrogasce su svake godine sve veća i sve jača. Sada su i potrebe sve jače. Prošle godine je bio rekordan broj intervencija, njih 800, s time da smo tu imali isto tako izljevanje Rakovice, točnije bila je prijetnja poplave, bio je veći vodostaj nego prije 14 godina, a nijedna kuća nije stradala. Mislim da su i više nego dokazali da im moramo biti zahvalni i da ih trebamo maksimalno dobro opremiti kako bi u budućnosti bili spremni naravno maksimalno na takve nedaće, a i naravno da budu maksimalno dobro opremljeni. Na kraju treba istaknuti ovakve vježbe u vidu promicanja savjesti o važnosti pripravnosti preventivnih mjera među stanovništvom i lokalnom zajednicom. Paratekvando klub Rugvica bio je domaćin 4. međunarodnog paratekvando turnira Rugvica Open. Nastupilo je 57 natjecatelja iz Hrvatske i Slovačke. Četvrti po redu međunarodni paratekvando turnir Rugvica Open otvorio je zamjenik župana Zagrebačke županije Damir Tomljenović, koji kao i načelnik općine Rugvica Mato Čičak cijeni što domaći klub radi u vidu integracije sportaša s invaliditetom. Meni je prvo jako drago što sam danas ovdje. Ja bih isto tako zahvalio i čestito organizatorima ovoga paratekvando turnira. Zagrebačka županija izuzetno puno ulaže u sport. U svojih 20.000 sportaša koji se bave sportom na području Zagrebačke županije, ali evo, kao što sam rekao, mi smo i jedina županija koja ima određena sredstva za parasport. Pa na taj način evo, će se pomoći i ovo natjecanje. Drago mi što smo danas u Rugvici na natjecanju međunarodnom paratekvando kluba Rugvica. Ja im stvarno čestitam na svemu što rade i s tim što rade uključuju svu djecu da se mogu baviti sportom. Mi smo općina sporta i uvijek ćemo podržavati sve, pa tako i paratekvando Rugvica i ovakva natjecanja. Među 57 natjecatelja iz 12 klubova koji su se natjecali na turniru, bili su i paratekvandoaši domaćeg kluba koji već 5 godina imaju priliku trenirati u Rugvici. Paratekvando klub Rugvica je osnovan 2019. godine. Evo, trenutno imamo 7 natjecatelja. 5 ih se redovno natječe, također među našim natjecateljima imamo Kristijana Burušića koji je nastupio na svjetskom prvenstvu u Meksiku, koji je prošle godine bio državni prvak u svih kategorijama, također i ove godine nastavlja sa dobrim rezultatima. Paratekvando klub djeluje na području općine Rugvice i jedan dio djeluje na području Zagreba. Također, evo ovim putem da se zahvalim općini Rugvici, zajednici sportskih općine Rugvice, Parasportskom savezu Zagrebačke županije koji nas prate svih ovih godina, koji nam pomažu i da možemo ići na natjecanje, da možemo organizirati ovo natjecanje i da omogućimo djeci ovi koji su, svim ovim koji su u poteškoćama sa razvojem, znači da se oni osjećaju, da oni osjećaju svoju jednu vrijednost i da mogu, kako se kaže, i oni malo uživati i biti sretni. Bavljenje sportom osobama s invaliditetom najviše pomaže u sociološkom smislu. Na prvom mjestu je njihovo druženje. Znači, da se oni osjećaju da on vrijede nešto, da on mogu da napravi kao i svi ostali drugi, a to i dokazivaju on međusobno, pogotovo rečemo djeca sa Downovim sindromom koji malo, svi mi smo iz početka, ja sam bio sam malo, na početka sam počeo raditi
kako će to sve ići, a na kraju se sve vidi koliko su to djeca draga, kako on pazi, koliko su oni skoncentrirani, kako on svi prilazi sa srcem i dušom u svoje obaveze koje trebaju završiti. Za kraj istaknimo da je Paratekvando klub Rugvica s 5 osvojenih zlata i 3 srebra bio ukupno i najuspješniji kolektiv na turniru. Zaprešićki rukometaši proslavili su pred svojim navijačima osvajanje naslova prvaka druge muške hrvatske rukometne lige Sjever. U posljednjem im je kolu u goste stigla Dubrava 2, koju su, iako utakmica nije imala rezultatsku važnost, svladali s 29:28. Sama utakmica protiv Dubrave bila je proteklu subotu u drugom planu za navijače i sve prisutne u dvorani športsko-rekreacijskog centra Zaprešić. U prvom je naravno bila velika fešta povodom osvojenog naslova prvaka druge lige Sjever, kojeg su zaprešićki rukometaši osigurali 3 kola prije kraja. Čitavu utakmicu navijanje vjernih navijača nije prestajalo, kao zahvala igračima za fantastičnu sezonu u kojoj su upisali samo 2 poraza i 1 neriješen rezultat. Znali smo koji je imperativ. Stvorili smo jednu ekipu, novu ekipu smo stvorili, dosta se 50% novih igrača je došlo za napad na prvo mjesto, trebalo nam je to nama u klubu. To smo sastavili, krenuli smo, ajmo reći, iz nule. Svi koji su dolazili znali su da je imperativ prvo mjesto. Početak sezone bio malo teži jer su se igrači morali uigrati, morali su naći jedan drugoga kako koji funkcionira gdje. Do 11. kola, sve pobjede, sa 11. kolom sve pobjede, 12. kolo doma smo izgubili od PPD-a, to nas je malo i osvježilo. Reklo nam je, ne budete sve pobjede u ovoj ligi, nije lagano igrati ovu ligu da imaš sve pobjede. Bilo je dobro u otvaranju drugog dijela sezone, gdje smo one neozbiljne utakmice shvatili još ozbiljnije, otvarali plus 10 razlike. Pripremali smo se za Petrinju, na kraju smo mi tamo možda više izgorili nego oni. Malo nas je pokolebala taj poraz, ali znali smo da sve u našim rukama. Nakon toga Varaždin 2 koji je došao sa skoro prvom ekipom koja trenira, tu smo izvukli bez problema pobjedu, 3 razlike je bilo od minuta do kraja, poslije toga Rugvica doma, znači penjali smo se iz utakmice smo se penjali i došlo nam je PPD predzadnje kolo, vratili smo im za poraz doma i evo, završetak pobjeda. 23 pobjede, 1 nerešen, 2 poraza u jednoj sezoni je, ja mislim, jako dobar rezultat. Kako smo i obećali kad smo preuzeli klub, znači naš cilj je bio ulazak u prvu Sjever ligu i evo, uspjeli smo nakon 5 godina mukotrpnog rada, znači najveći uspjeh u 25-godišnjici kluba. Srce mi je ono, po kuća, emocije me peru, hvala svim ovim navijačima, hvala roditeljima, hvala igračima. Znači mi smo svoje sad u ovom trenutku sve postigli što smo planirali i stvarno jedan veliki uspjeh smo napravili sa minimalnim nekim financijskim koje smo imali financije, ali uz pomoć grada. Znači, tu moram pohvaliti svog dopredsjednika Matiju koji je stvarno puno doprinio i evo, hvala svima, hvala vama, televiziji, radiju koji ste nas pratili, hvala svima. Srce je puno, ova zadnja zapravo rečenica. Ja živim rukomet od svoje nekakve 9. godine, od ulaska u ovu tu dvoranu. I jedino što mogu reći je da zahvaljujem današnjim igračima, zahvaljujem kompletnom stručnom stožeru, svim članovima uprave koju ja sam samo jedan kotačić u upravi, imamo predsjednika, imamo odličan upravni odbor, svi nekako zajedno skrbimo o tom muškom rukometu u Zaprešiću i ovaj plasman u prvu hrvatsku rukometnu ligu za sljedeću sezonu zapravo je vrhunska nagrada i nismo mogli dobiti bolji poklon za 25 godina kluba. Svega zaista iskrene čestitke, dakle, muškom rukometnom klubu Zaprešić na ulasku u prvu rukometnu ligu i zapravo nema boljeg poklona rukometaša svom gradu nego povodom 25 obljetnice kluba, dakle jedan izazov više. Vidi se zapravo i po broju ljudi koji su oko samoga kluba da je jedna zdrava sredina, puna entuzijazma,
puno veselja, puno zajedništva i ja mogu samo reći još jednom iskreno hvala svima onima koji su u tome učestvovali, dakle kako igrači, treneri, rukovodstvo kluba, roditelji, prijatelji, svi oni koji daju dio sebe za taj klub. Jasno da je to obaveza grada u financiranju, evo, kao što je ovdje rečeno i u vašem pitanju, mi svake godine sve više ulažemo u sport u Zaprešiću. Ovo je najbolji rezultat upravo tih ulaganja. Čestitke još jednom i želim svaku sreću u ovom visokom rangu natjecanja za naše rukometaše iz Zaprešića. Svaka čast da smo ušli u prvu ligu i da ćemo napokon imati pravi rukomet. Odnosno, i ovo je bio dobar rukomet, ali još jednu stepenicu više pravo rukometa u Zaprešiću. Nadamo se da će druge godine biti isto kao i ove. I idemo dalje, borba. Prva liga ipak je 23% jača, ali bitno je da ostaju domaći dečki. To je bit svega. Bio je ovo posebno emotivan dan za dvojicu igrača Zaprešića Ivana Jurića i Tomislava Lauša, koji su se od aktivnog igranja rukometa oprostili s naslovom prvaka. Jako veliki miks emocija, radost radi uspjeha, tuga malo zbog opraštanja od dvoranskog rukometa. A 6 godina u Zaprešiću, pa nisam mogao zamisliti bolje mjesto za oproštaj. Odlično vodstvo kluba, suigrači, navijači, apsolutno sve, tako da stavljam lijepu točku na kraj svoje karijere, međutim mijenjam igračke tenisice za trenerske, tako da ostajem usko vezan uz klub i nije ovo konačno zbogom, ali je igračko. Kad sam došao prije 6 godina, polako smo se skupljali, znali smo da imamo dobru ekipu, ali da će trebati vremena i novih suigrača da se uspije to, izrazito ponosan, nije bilo lako, treninzi, utakmice i to sve, ali evo, uspjeli smo na kraju. Pa 4 godine kao da ih je 14 bilo, odlično sam se provodio sa suigračima na treninzima, na terenu, van terena, bili smo odlična ekipa. Ja sam prije svega prije 4 godine došao u Zaprešić jer su tu već igrali moji prijatelji, između ostalih i Tomislav. I htio sam još se odigrati koju godinu malo pa završiti karijeru, međutim uprava je imala nekakve druge planove, htjeli su otići rang više. Ja sam im odmah rekao da Zaprešiću treba klub barem u drugoj ligi, odnosno u trećem rangu, a onda smo i ove sezone svi skupa zapeli i postavili si cilj da uđemo u prvu ligu, odnosno drugi rang hrvatskog rukometa, i to smo uspjeli i jako sam ponosan i sretan zbog toga. To mi je bila velika želja prije kraja karijere osvojiti još jednu ligu i evo, uspjeli smo svi skupa. Nakon utakmice navijači su bakljadom dočekali zaprešićke rukometaše ispred dvorane, a veliko slavlje svih zajedno nastavilo se dugo u noć na Lovačkom domu u Vrbini. Došli smo do kraja još jednog zagrebačkog prstena. Do iduće emisije ostanite uz program Televizije Zapad. Doviđenja.